počele su pripreme za 10. ljetni kup u Buzinu. Ekipa HNTV-a uvodi vas u priču. S nama je gospodin Mario Ban kao najbolji uvodničar u ovo što slijedi. Dobar dan. Nalazimo se na terenu nogometnog kluba Mladost Buzin. On se nalazi u Novom Zagrebu na spoju ruralnog i gradskog područja i na taj način funkcioniramo da okupljamo djecu, igrače sa čitavog područja Novog Zagreba. Poznati smo i po kvalitetnom terenu. Tu kod nas su često dolazile razne reprezentacije trenirati, zahvaljujući opet kažem tom dobrom terenu. Imamo dobar imidž od nekada u gradu Zagrebu po nogometu. Seniori nam se takmiče u prvoj zagrebačkoj ligi. Djeca u školi nogometa su u višim ligama, oni bolji nogomet igraju nego seniori, ali i bazirani smo više na djeci i na školi nogometa. A imate, vidim, zanimljiv grb NK Mladost Bizon, pardon, Buzin, izgleda nešto da kao Chicago Bullsi, nije slučajno? Nije slučajno, zanimljiva je priča. Inače, na ovom području, budući da je Turopolje, tu je bilo govedo Tur poznato i inače klubovi, grbovi, dosta u ovom području su vezani uz to govedo. 90. godina jedan naš sumještan je iz Chicaga se vratio u Hrvatsku i došao je tu i on je predložio, budući da u Chicagu su Chicago Bullsi i tamo je taj grb isto bik nekakav, tu smo napravili neku poveznicu između toga i naše goveda Tur i napravili smo nekakav grb koji je vezan uz to, ima i loptu u sebi, tako da se napravi poveznica i tako zanimljivo. Evo. U svakom slučaju zanimljiv da i moćan totem tako za nogomet. Uoči ovog slavljeničkog 10. jubilarnog izdanja, recite nam nešto o povijesti dosadašnjih 9 turnira. Pa evo, već 9 godina se održava turnir tu u Buzinu i rastemo iz godine u godinu. Prije 2 godine je bilo nekih 400 djece sudjelovalo u turniru, prošle godine oko 600 djece, znači rastemo. Uvijek smo dobro organizirani, imamo krasnu gastronomsku ponudu, imamo dječje igralište za djecu koja ne sudjeluju u turniru. Uvijek je ugodno, zanimljivo, borbeno i svima je turnir od uvijek ostao u lijepom sjećanju. Evo nas i u sponzorskom korneru. Svega ovoga ne bi bilo bez vrijednih volontera, ali isto tako i pokrovitelja. Da, naravno. Ovakav događaj, ovako malom klubu je jako teško organizirati. Mi imamo tu naravno pomoć naših volontera, naših roditelja kojima se izuzetno zahvaljujem. Međutim, da nemamo pokrovitelja kao što je HEP, kao sponzora kao što je Bit Promet firma, teško bi mogli ovo organizirati. I ovim putem im se još jednom zahvaljujem na pomoći. Slijedi nam poslastica, evo prilike za pozivnicu na 10. ljetni turnir u Buzinu. Pa eto, približava se 10. ljetni kup u Buzinu, još par dana. 10. je jubilarni i bit će do sada najbrojniji, bit će preko 700 djece uključeno, 44 momčadi. Prvi puta će biti međunarodni, imamo djecu koja će doći preko granice. Ostale ekipe su sa područja grada Zagreba. Biće zanimljivo, bit će puno smijeha, suza. Djeca su jako emotivna, tako da očekujemo dobru zabavu i dobar turnir.
Dođite u Buzin od 5. do 9. lipnja gdje su mogući svakakvi golovi.